dobrodošli u svijet aplikacija. Danas pogledajte. Aplikacije za vježbanje joge. Windowsi na Androidu. Sva glazba u vašem džepu. Televizija u pametnom telefonu. Lijep pozdrav i dobrodošli u svijet aplikacija. Pozdrav suncu, pas prema dolje, planina, kobra. Mislite da to nema smisla? A što ako vam kažemo da nije riječ o opisima iz prirode, već o položajima iz joge, točnije asanama? Iako neke aplikacije za vježbanje često povezujemo sa sportovima kao što su trčanje ili biciklizam, danas ih koristimo kako bi svoje tijelo i um doveli u zen stanje. Jedna od svakako najpoznatijih aplikacija je Yoga Studio. Koristi ju 7 milijuna ljudi koji Yoga Studio smatraju odličnom aplikacijom i za početnike i za one naprednije zaljubljenike u jogu. Za početak možete pretraživati bazu s više od 65 joga i meditacijskih tečajeva, koji su podijeljeni u nekoliko grupa. Ravnoteža, fleksibilnost, opuštanje i snaga, a mogu trajati između 10 ili 60 minuta. Za daljnje usavršavanje na raspolaganju vam je više od 280 položaja s detaljnim uputama za njihovo izvođenje, koje možete sinkronizirati sa svojim kalendarom. Još jedna naša preporuka je Asana Rebel Yoga. Odlično dizajnirana aplikacija nudi niz video vježbi inspiriranih jogom koje su osmislili yoga instruktori i sportaši. Serije vježbi traju između 10 i 30 minuta. Inače, aplikacija nudi više od 400 varijacija vježbi, ovisno o razini fizičke spreme i tome što želite postići, smršavjeti ili vratiti se u formu i oblikovati tijelo. Naravno, bilo koja vrsta vježbanja ne ide bez odgovarajuće glazbe, a yoga aplikacije imaju odličan izbor i pozadinske glazbe i ambijentalnih zvukova. Bilo da ste tek nedavno krenuli s jogom, možda još o tome samo razmišljate, ili se već dugi niz godina bavite jogom, ove aplikacije nude za svakog ponešto. Iako se vježbanje joga u smartphone može činiti malo neprirodnim, tu je niz prednosti. Recimo, možete vježbati kod kuće, neovisno o tome koliko imate vremena, čak i ako nemate 5 minuta viška. A više o tome zna Tamara Bucić. Bok, Tamara. Bok. Reci nam za početak gdje se nalazimo. Nalazimo se u Gaia Yoga Studio. Koliko dugo se baviš jogom i kada si počela vježbati? Pa recimo neslužbeno neke 4 godine, vježbam svaki dan doma, a zadnje 2 godine u yoga studijima. Koje su najveće prednosti joge koje bi istaknula, bilo da je riječ o fizičkom ili mentalnom zdravlju? Pa prije svega joga nam zapravo vježba um, a ne toliko tijelo. Fizičko je samo posljedica zapravo joge. Tako da su velike prednosti od učenja disanja do učenja općenito funkcioniranja u životu, u teškim situacijama, u zapravo bilo kakvim izazovnim situacijama. Vježbaš li sama ili vježbaš i u studiju? I sama i u studiju. Budući da stil joge koji najviše prakticiram, Ashtanga Mysore, on se tradicionalno vježba, to je zapravo osobna praksa, a i u studiju kad se vježba, svako radi svoju praksu za sebe, instruktor eventualno ispravlja. Tako da i kod kuće onda tako vježbam sama, pa onda nekad dođem u šalu i to je to. Koja aplikacija za vježbanje joge koristiš i zašto? Koristim Kodijep, koji je možda za malo naprednije vježbače, iako ima tamo isto za početnike. Oni su svoje vremeno imali i svoje nekakve broadcaste koje sam znala pratiti, ali to je onda ono cijeli vođeni sat joge od sat i pol. Zašto koristim Kodijep? Pa zato što je tamo jako puno ovih poznatih, svjetski poznatih yoga instruktora i mislim da se jako puno tamo može naučiti. Zašto upravo aplikacije mogu biti odlične za vježbanje joge? Pa početnicima mogu biti dobro da se možda upoznaju s time što joga je, a već naprednim vježbačima da možda mogu vježbati kod kuće ili se upoznati s nekim drugim stilovima joge koje ne rade. Možeš li nas provesti kroz aplikaciju koju koristiš? Može. Ovo je Kodi app. Tu su ono trekane sve vježbe. Mogu se unositi bilo za jogu, bilo za ono trčanje, hodanje, plivanje, šta god. A imaju i vođene vježbe. Evo, ne znam, ja imam ovdje 3 svoja paketa. Ne znam, ovo je samo jedan sat joge, vinjasa, 94 minute traje. Onda ovo je, na primjer,
cijeli paket, pa ima vježbica od 28 minuta do, evo, ne znam, 77, ono, 9. Uglavnom, ovo je nekakav logički orijentiran paket. Mogu se kupiti neki drugi paketi, neki dođu gratis, ono, ako se žele oni malo promovirati. A često znaju imati i open source broadcast, ono, da se može bilo ko priključiti i vježbati s njima. Također je napravljeno kao neki oblik društvene mreže, pa se može ono i sprendati s ljudima i tako. Eto, meni je zanimljiva aplikacija u svakom slučaju. Hvala ti puno, Tamara, i sretno dalje u jogi. Hvala tebi. Namaste. Namaste. Nakon što je Microsoft najavio, iako vrlo suptilno, da neće dalje razvijati svoju platformu za pametne telefone, mnogi su se pitali hoće li se usredotočiti na Android ili iPhone. Kako stvari sada stoje, izgleda da se odlučio usredotočiti na obje. Međutim, Android je svojom otvorenošću dobio jednostavan Microsoft Launcher, to znači aplikacija za otvaranje druge aplikacije. S nama je danas Domagoj Plavelšić, koji više od 20 godina radi na Microsoft tehnologijama. Bok. Bok. Što znači to da će se usredotočiti na obje? Pa s obzirom da je Microsoft, recimo to tako, ostao bez svoje platforme, zapravo želi svoje servise, usluge i aplikacije koje su poznate iz desktop svijeta omogućiti ljudima da koriste i na druge dvije platforme koje su ostale na tržištu. Ok, ajmo malo o Microsoft Launcheru. Kojim korisnicima bi on mogao najviše koristiti? Pa u principu svima. Znači, kao što smo već rekli, to je aplikacija koja omogućava otvaranje drugih aplikacija, uz to daje nekakve dodatne servise. I sad neki koji žele isprobavati ili kastomizirati taj osjećaj svoj na telefonu mogu ga koristiti, ali isto tako dobar će biti i za one koji zapravo koriste već Microsoftove servise ili Microsoftov stolni operativni sistem, da se mogu jednostavno integrirati s njime. Kao nekome tko je razvijao rješenja za Windows Phone platformu, koje tamošnje mogućnosti želite vidjeti u launcheru? Ja bih svakako volio vidjeti pločice ili na engleskom tajlove koji su zapravo obilježili Windows Phone platformu. To su one pravokutne zapravo ikone, ajmo to tako reći, ali one nisu bile samo ikone, nego zapravo i pružale su puno dodatnih informacija i same aplikacije bez da smo morali pokrenuti samu aplikaciju. Nažalost, mislim da se to neće dogoditi zato što osim o ne znam, proizvođaču launchera, to visi zapravo i o razvijateljima aplikacija. A mislim da bi bilo malo iluzorno očekivati da će Android developeri pohrliti raditi takve mogućnosti. Koja je vama najzanimljivija integracija launchera s Microsoft aplikacijama? Pa svakako najzanimljivija integracija je mogućnost, znači, dijeljenje posla između mobitela i računala. Primjerice, ne znam, slikate sliku na mobitelu i odmah si ju prebacite na računalu, dobijete tamo notifikaciju. Mislim da je to zapravo strašno korisno i da je to zapravo nekakav smjer u kojem informatika, odnosno osobno računalstvo, ide. Koje su još najzanimljivije aplikacije koje Microsoft ima za Android ili iPhone? Microsoft ima zapravo enormnu količinu aplikacija, mislim da je jedan od najaktivnijih proizvođača aplikacija za te mobilne platforme, ali evo, ja bih ovako izdvojio recimo Outlook, koji je jedan od top email klijenta, znači programa za čitanje elektroničke pošte. Tu je recimo OneDrive za dijeljenje datoteka i naravno cijeli set Office alata kao što su Excel, Word, PowerPoint i slično. Hvala puno i sretno dalje. Hvala na pozivu. Kada čujete 1 GB podatkovnog prometa, znate li koliko je to zapravo? Što sve možete s time? Pa, 3 dana mogu koristiti mobitel kako god želim, surfati, objavljivati fotke putem društvenih mreža i zvati ljude preko Vibera. Od prilike 4 sata slušati glazbu preko YouTube-a. Pa, s 1 GB mogu skinuti jedno 50 fotki s jučerašnjeg office partija. Čini mi se da je to to. 1 GB možda vam zvuči kao puno, ali često vam se dogodi da zapravo ne znate kada i gdje ste ga potrošili. Još gora opcija je da zbog straha od dodatne potrošnje izbjegavate pristup internetu. U tom slučaju razmislite o Tele2 paketu bezbroj gigabajta. Neovisno o tome koristite li bonove ili pretplatu, ne morate više razmišljati o potrošnji gigabajta. Zahvaljujući Tele2 i paketu bezbroj gigabajta, možete imati neograničen internet na mobilnim uređajima. Prestanite razmišljati o potrošnji sadržaja koji gledate i uživajte u neograničenom surfanju.
pop, rock ili nešto treće. Koju god vrstu glazbe preferirali, zahvaljujući pametnim telefonima, nikad nije bilo lakše poslušati omiljeni bend ili pjesmu. Kao što je utjecala i promijenila način na koji komuniciramo ili putujemo, tehnologija i internet promijenili su načine kojima glazbenici promoviraju ili izdaju albume, ali i nas koji glazbu slušaju putem streaming servisa ili aplikacija. Pa koja aplikacija odabrati za slušanje glazbe na svom mobitelu? Za početak predlažemo Google Play Music, na kojoj možete slušati doslovno milijune pjesama i mnoštvo radio postaja, a možete dodavati i svoju glazbu. Aplikacija vam nudi i glazbene preporuke na temelju pjesama ili žanrova koje ste već slušali. Sve se pohranjuje online, pa ne morate brinuti o slobodnoj memoriji vašeg telefona. A pjesme koje su vam najdraže označite kao favorite i bit će vam dostupne i kad ste offline. Sljedeća preporuka je Deezer s više od 43 milijuna pjesama, od kojih je više od 90 tisuća domaćih. Aplikacija vam uz uobičajeno pretraživanje nudi i pregled top lista, novih izdanja, a tu su i preporuke urednika. Deezer omogućava kreiranje vlastite glazbene biblioteke. A ako ste jedni od onih koji nikada niste sigurni u stihove pjesama, uz Deezer možete pjevati uz omiljenog izvođača. Osim osnovne verzije, tu je i Deezer Premium Plus, zahvaljujući kojem do omiljenih pjesama možete i bez interneta. Zaokružimo naše prijedloge s aplikacijom SoundCloud, koja broji više od 120 milijuna naslova od glazbenih zvijezda do glazbenika u usponu. Naravno, i SoundCloud daje korisnicima preporuke na osnovu onoga što slušaju i što su lajkali. Tu su i glazbene ljestvice za različite žanrove, a moguće je i stvarati liste za razne prigode, recimo trčanje, posao ili druženje. O streaming servisima i njihovom utjecaju na glazbenu industriju pričamo sa Anđelkom Preradovićem iz Aquarius Recordsa, koji se glazbenom industrijom i autorskim pravima bavi više od 15 godina. Dobar dan. Dobar dan. Koje su prednosti, ali i razlike među aplikacijama Google Play Music, Deezer ili SoundCloud? Vrlo su male razlike, ali naravno svaki korisnik mora odlučiti koja je njemu najdraža i zbog čega mu je najzgodnije koristiti neku od njih. Konkretno, Google Play nudi neki besplatan period za neograničeno slušanje, ali pritom traži upisivanje kreditne kartice, pa vjerujem da mlađi korisnici onda ne mogu odmah upisati kreditnu karticu da isprobaju. Deezer ima nešto malo jednostavnije učlanjenje i nudi neki čak period od 2 sata neograničenog slušanja mjesečno. I SoundCloud u principu ne traži ništa osim da se učlanite i možete ga odmah početi slušati. Kako su različiti streaming servisi utjecali na glazbenu industriju? Streaming servisi su u stvari ubrzali proces dolaska glazbe od, nazovi, studija ili nečijeg doma odmah do publike. Znači, konkretno, vi ako ste danas gotovi s pjesmom, ona doslovno sutra može biti u svim domovima. E sad, nekad je to dobro, nekad nije. Što je internet promijenio, pogotovo kod mladih glazbenika koji se tek probijaju? Pa, vjerujem da je mladim glazbenicima, i to vam sigurno mogu i oni reći, koliko se neke stvari su se pojednostavile, znači nema više možda toliko filtera. To je ujedno i loše, jer onda pojavljuje se toliko toga da je teško odabrati što je dobro i mora se puno toga preslušati. Kakva je situacija sa autorskim pravima u doba streaming servisa? Autorska prava su se u principu morala prilično mijenjati, prilagoditi. Još uvijek nisu do kraja, po meni, definirana. Stalno se nailaze neke nove prepreke kad se riješe neke stare. Ali vjerujem da će se u budućnosti to iskristalizirati, da će vjerojatno i autori i glazbenici biti zadovoljniji nego sada. Koje nove trendove predviđate kada je riječ o utjecaju tehnologije na glazbenu industriju? Tehnologija utječe da različito konzumiramo glazbu danas. Naravno, što je veći protok mobilnih podataka, to ćemo vjerojatno dobivati neke nove usluge i druge načine kako ćemo i što slušati. Već sada ljudi jako često slušaju besplatnu glazbu na YouTube-u, a u stvari YouTube će to iskoristiti da nam pušta sve više reklama, dakle ili ćemo plaćati servise koji nam neće puštati reklame, ili ćemo slušati servise koji će nam puštati besplatno, ali će nas bombardirati reklamama između. Koje vi streaming servise koristite? Moram priznati da meni ovi streaming servisi nisu baš dovoljni, zato što ja stalno pronalazim zbog prirode svog posla i zbog svog privatnog nekakvog ukusa, stalno nalazim stvari kojih tamo još nema.
pa onda meni trebaju još i neki zastarjeli formati poput vinila ili CD-a da bi došlo do svega što ja slušam, tako da streaming mi nije dovoljan za sve što ja konzumiram. Ali ću ja vas pitati, na čemu vi slušate? Pa evo, kako vama nije dovoljno, meni je i za moje znanje previše, tako da sam se ja evo odlučila za Deezer i sad to malo proučavam. Odlično. Preporučam pronaći nekoga ko stavlja dobre playliste, tako da ne morate sami slagati puno. Hvala vam puno, Anđelko. A vas pozivamo da i dalje slušate glazbu putem streaming servisa, jer na taj način pomažete glazbenicima da stvaraju glazbu u kojoj uživate. Posve je jasno kako je tehnologija donijela posve nove navike u mnoga područja, a jedno od onih koje je doživjelo gotovo najviše promjena jest gledanje serija i filmova. Već dovoljno govori činjenica da je Netflix početkom ove godine imao više od 100 milijuna korisnika, koji su plaćali pretplatu kako bi dobili filmove i serije na svoj mobitel, laptop, pametni televizor ili koji drugi uređaj. Netflix je prilično jednostavan. Ako do sada niste koristili ovaj servis, trebate se samo registrirati i gledanje može početi uz 30 besplatnih dana koje vam Netflix u startu poklanja. Što god tražili, lakše ćete pronaći kroz kategorije ili žanrove, ili ako već znate što želite, samo upišite ime filma ili serije. Mnoge će veseliti da za sve više sadržaja imate i titlove na hrvatskom jeziku. Dobra alternativa Netflixu može biti i HBO Go, koji nudi više od 2800 serija i filmova na zahtjev, koje možete gledati u isto vrijeme kada su dostupni i u SAD-u, no prije gledanja, kao i kod Netflixa, morate aktivirati svoju pretplatu. Industrija popularnih streaming servisa u posljednjih nekoliko godina rasla je tolikom brzinom da je u SAD-u 2015. čak prestigla i popularnu kablovsku televiziju, a predviđa se da će do 2019. više od 300 milijuna ljudi na ovaj način gledati omiljene filmove i serije. Kada je riječ o televizijskim kućama, i one su se počele prilagođavati i nuditi svoj program kroz aplikacije za gledanje TV sadržaja bilo gdje i bilo kada. S nama je danas Igor Dujić s HRT-a. Dobar dan. Dobar dan. Što su gledateljima donijeli video streaming servisi, na koji način se oni razvijaju i u kojem smjeru? Mijenjaju se navike korisnika i medijske kuće morale su se tome prilagoditi. Navike će se i dalje mijenjati, no one su se uvelike promijenile u kontekstu, dakle, da korisnici žele sadržaj sada, ovdje, odmah. Oni ih žele na bilo kojem uređaju, dakle na mobitelu, na tabletu, na pametnom televizoru, na igračoj konzoli. I upravo se tu otvorio prostor streaming servisima. Dakle, oni su omogućili da korisnici gledaju ne samo linearno sadržaj, dakle u tom televizijskom rasporedu, nego da ga gledaju i na zahtjev, da ga gledaju naknadno, da provjeravaju ono što su propustili i da gledaju na kojem god žele uređaju. Reci nam, kako trendovi u tehnologiji utječu na one klasične medije poput televizije? Upravo pojeftinjenje interneta koji je postao dostupan u doista velikim brzinama, pa zatim popularna aplikacija YouTube za gledanje video sadržaja, otvorili su put i pokazali u kojem smjeru trebaju ići moderne medijske kuće, ne samo televizijske, nego i one druge koje se polako prilagođavaju, dakle, da postaju od običnih internetskih stranica, davatelja tekstualnog ili samo foto sadržaja, u davatelje video sadržaja. Upravo se tu otvorio veliki prostor streaming servisima i oni su postali u nekim zemljama, pogotovo u Sjevernoj Americi, standard za davanje, dakle, i linearnih usluga, davanja video sadržaja, ali i ovih na zahtjev. Što misliš, koliko je bitno imati sadržaj dostupan na internetu 24 sata dnevno? Upravo zbog promjena navika korisnika. Dakle, korisnici sve manje i sve manje će gledati televiziju prema rasporedu, a sve više će htjeti gledati onda kada oni to žele. Dakle, na večer, u noći, kada su kod kuće, prije posla, poslije, i tu se otvorio, dakle, prostor, pogotovo toj VOD, odnosno video televiziji na zahtjev. Ok, ti stojiš i za HRTi platforme. Što se sve može gledati na HRTi aplikaciji? HRTi platforma je jedinstvena platforma, ona je doista multimedijska. Naime, osim gledanja, dakle, uživo video sadržaja, sva četiri televizijska kanala u zemlji, ali i u inozemstvu, to je važno napomenuti, četvrti kanal i oni sadržaji koji nisu na prva tri kodirani mogu se gledati izvan granica RH. Ona nudi, dakle, i radijski sadržaj. Možete slušati sve radijske kanale, isto tako imati i AOD, audio na zahtjev, dakle, slušati i gledati televiziju i radio kada vi to želite. Koji bi bio najgledaniji sadržaj? Najgledaniji sadržaji su, dakle, oni event sadržaji, ovisno o događajima. To je bilo za vrijeme
nogometnog prvenstva prošle godine i olimpijskih igara, kada smo čak za vrijeme nogometnog europskog prvenstva prenosili utakmicu koja nije bila u prijenosu, tada su bili neki pikovi u tom linearnom sadržaju, ali recimo da su izvrsno prošle i naše domaće televizijske serije i filmovi, tu bi izdvojio prvu i drugu sezonu Crno-bijelog svijeta, pa serijal Novine i slično, koji su dakle traženi i jako dobro gledani i na dakle tim platformama na zahtjev. Kako su korisnici prihvatili HRT i koji su nekakvi planovi za budućnost? Pa s obzirom da u dvije godine se na platformu registriralo 410.000 korisnika, usudio bih se reći odlično. Naime, platforma je dostupna dakle na pametnim televizorima LG i Sony, postoje dakle specijalizirane, odnosno HRT i aplikacije, dostupna je na Android uređajima i na iOS i na tabletima i na mobilnim uređajima i naravno na desktop računalima, dakle Mac, OS i Windows baziranima. 410.000 registracija, od toga dobar dio korisnika je upravo sa Android uređaja, manji dio sa iOS, najmanje zastupljeni su dakle smart televizori, ali jako, jako velik broj korisnika još uvijek gleda dakle putem desktop računala. Ok, sad za kraj, s obzirom da je Netflix postao jako popularan, gledaš li sam serije, filmove? Prva platforma koju sam ja koristio, to je bilo na jednom putu u Engleskoj kada sam isprobao iPlayer od BBC-a. I upravo je iPlayer bio uzor da napravimo toliko kompleksnu platformu koja će ujediniti dakle sve naše sadržaje i bio je uzor HRT-u. Koristim Netflix od kada je došao u Hrvatsku, isprobao sam ga i vani, koristio sam i HBO i neke od telekom operatera, dakle platforme streaming servise, ali to je moja profesionalna dakle mana deformacija, moram ih vidjeti, moram vidjeti što i konkurencija nudi, u kojem smjeru se razvija i to u Hrvatskoj, ali drago mi je da se razvija i da ih je svaki dan sve više i više dostupno na našem tržištu. Ja još nisam otišla toliko daleko, ali vjerujem da budem. Hvala puno, Igore. Hvala na razgovoru i nikad nije kasno. A vama još samo preostaje da si osigurate dovoljno kokice i smjestite se u najbližu fotelju. Nadam se da ste uživali u našoj emisiji Svijet aplikacija. Vidimo se opet. Bok! Svijet aplikacija možete nastaviti gledati, dijeliti i pratiti na našem Facebooku Svijet aplikacija, Instagramu, Twitteru i YouTubeu. A za one koji žele još više, tu je Netokracija.hr, prvo i pravo mjesto za praćenje digitalnih trendova.